Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. Večerašnju emisiju otvorit ćemo s nogometom i sa splitskom pobjedom osječkog nogometnog prvoligaša. Glavninu emisije smo posvetili kuglanju i za kraj ćemo otići do Belišća, grada mladosti, sporta i papira i pogledati dvije zanimljive sportske priče iz Belišća. Pa krenimo redom, jer proteklog vikenda zaokruženo je 33. kolo prve Hrvatske nogometne lige u kojem su nogometaši Osijeka pobjedili minimalno, ali s maksimalnim bodovnim učinkom prošli splitskim Poljudom. Pa pogledajte priču sa ove utakmice kojom je Osijek napravio još jedan korak ka dostizanju drugog mjesta u konačnici. Pogledajte mišljenja trenera bijeloplavih Ivice Kuleševića i strelca pobjedonosnog pogotka za osječkog nogometnog prvoligaša Petra Bočkaja. Odlučujućim pogotkom Petra Bočkaja, nogometaši osječkog prvoligaša ostvarili su višestruko vrijednu prvenstvenu pobjedu od 1:0 protiv Hajduka na splitskom Poljudu. U 15. minuti ovog derbi susjeta 33. kola Bočka je izveo slobodni udarac koji je na putu do splitske mreže prošao sve igrače te iznenadio i domaćeg vratara Posavca. Iako trener Ivica Kulešević nije mogao računati na 5 ozlijeđenih i suspendiranih prvotimaca, njegova je momčad u Splitu odigrala hrabru i borbenu utakmicu koja je potpuno zaslužila sva 3 boda koja ostavljaju bijelo-plave u trci za konačnim drugim mjestom koje vodi u kvalifikacije Lige europskih prvaka. Teška utakmica za nas, treći derbi u nizu po ovom teškom i sparnom vremenu. Mislim da smo bolje otvorili utakmicu i imali više prilika i zaslužena pobjeda Osijeka. Izrazito sam ponosan na svoje igrače, koliko su, na naše igrače, koliko su istrčali, koliko želje, truda uloženog u ovu današnju pobjedu i ponosan sam na njih. Sparina, teški uvjeti za igru, nije bilo lako u istom tempu istrčati tih 95 minuta, a opet ste limitirali protivnik. Došli smo ovdje bez 5 standardnih igrača, rekao sam već bez kapetana Mileta Škorića. Jugović nam se ozlijedio, koji nam je bio ključni igrač u biti u našoj nekoj filozofiji. Ozlijedio se jučer na treningu, Mance je ispao, nije dovoljno oporavljen. Laslo nam fali i Grezda već dugo, da ne govorim sad Šorša i tako dalje. Nije lako doći bez 5 standardnih igrača na Poljudi i pobijediti. Puno radimo, dobro treniramo, doslovce se bacamo na glavu za svaki pedal terena i nadam se da će nam se to vratiti već u sljedećoj utakmici ponovo. Ovu utakmicu smo se okarakterizirali da se podižemo na sljedeći nivo, na sljedeći level, mislim da smo to i napravili. Doslovce ta jedna momčadska igra i trud i zalaganje, naravno uz fenomenalne pojedince, urodio plodom. Na kraju Kule, ne smijemo zaboraviti ljude koji su prešli 700 km da bi navijali za Osijek i bile vam potpora na Poljudu. Pa hvala našim navijačima, rekao sam sve ovo, bez njih ne bi imalo smisla, nadam se da će doći u velikom broju već sljedeću utakmicu, evo čestitam i njima i svi zajedno možemo do uspjeha. Vrijedna pobjeda, mislim da smo zabili taj gol, došli smo ovdje po pobjedu i samo nas je pobjeda zanimala, tu nije bilo nešto previše da igramo, mi smo pokušavali igrati, znali smo kako su oni situacije, da će stisnut zato jer im pobjeda treba, ali ipak mi smo prvi zabili i zadržali smo tu pobjedu i mislim da zaslužena pobjeda, nije bila neka igra, ali pobjeda i 3 boda su tu. Bilo je jako teško, bilo je sparno, vrućina, trebalo se i puno trčati, nije samo do vrućine, nego morali smo svi puno trčati da zadržimo tu pobjedu, jer jedino tako se može pobijediti i bacili smo se na glavu i mislim da nam se to isplatilo. Što znači sada ova pobjeda uoči posljednja 3 kola? Pa ova pobjeda nam samo može biti dodatni poticaj da idemo dalje, sad nam dolazi Istra u kojoj moramo uzeti 3 boda, tako da svaka sljedeća utakmica mora biti pobjeda i tu smo. NK Osijek je ostao na trećem mjestu sa 59 bodova, samo jednim manje od drugoplasirane zagrebačke Lokomotive. Četvrta Rijeka za Osječanima zaostaje 4, a petoplasirani Hajduk 5 bodova. U sljedećem 34. kolu Osijek u subotu 11. srpnja dočekuje pulsku Istru. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji.
Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Poštovani gledatelji Osječke televizije, evo vidjeli ste odjeke ove vrijedne Osječke pobjede u Splitu. Samo da napomenemo jednu trenersku smjenu koja je zabilježena danas u zagrebačkom Maksimiru, jer nakon samo 7 kola vodstvo Dinama je pod opravdanjem ili objašnjenjem sporazumnog raskida ugovora zapravo smijenilo dosadašnjeg trenera Igora Jovičevića nakon samo 7 kola. Podsjetit ćemo da je Igor Jovičević naslijedio Nenada Bjelicu, Osječanina koji je bio na klupi zagrebačkih Modrih i s kojim klubom je nakon 50 godina prezimio u Europi, ali evo sada je već vrlo brzo trenerskom glavom, tako da kažemo, ceh platio i mladi Igor Jovičević. Još je u iščekivanju ko će naslijediti na trenerskom klubu Dinama Igora Jovičevića, ali ovako Zagrepčani su prije nekoliko kola i teorijski potvrdili novi naslov prvaka. I samo dok smo još u nogometnim vodama, da pređemo malo i na malo nogometne i da čestitamo malog nogometašima Osijeka povratak, ekspresni povratak u elitni razred, u prvu hrvatsku malo nogometnu ligu, jer Osijek je ostvario 2 pobjede u dodatnim kvalifikacijama između 3 drugoligaška prvaka i malog nogometaši i hakleri Osijeka su se vratili u društvo gdje pripadaju u elitni haklerski razred. Još jednom čestitke i njima. A kao što sam najavio u nastavku emisije, u većem dijelu posvetit ćemo se kuglanju, pa sa zadovoljstvom u našem studiju pozdravljam 2 super Marija, do mene nešto starijeg, da ne kažem iskusnijeg, Marija Mušenića i nešto mlađeg, Marija Lijovića. Dečki, dobro večer i dobrodošli u Sportikos i čestitke za najsvježiji vaš naslov, a to je naslov parovnih prvaka Hrvatske osvojen prije nekoliko dana u Zaprešiću. Evo, prednost starije Mariju. Dobro večer, drago mi je da si nazvao. Je, evo, 28. smo u nedjelju osvojili taj naslov. To je, ajde, kruna ove jedne nesretne, odnosno loše sezone i malo neki melem na ranu da možemo reći da pokažemo da ipak neka kvaliteta kuglačka je još uvijek u ovom gradu. Čestitke Mario Lijović i tebi. Samo da vam moram spomenuti, Mariju Mušaniću je ovo drugi naslov državnog parovnog prvaka. Mariju Lijoviću već četvrti nakon vaše klupske sezone. Evo, kao što je igrač, trener Mario Mušanić rekao, po prvi puta ste ispali iz nesretno iz elitnog razreda, iz prve lige u drugu, ali evo, koliko toliko melem na još uvijek svježe rane klubskog ispadanja. Pa jesmo da je bila jedna, blago rečeno, katastrofalna sezona. Kola su krenula nizbrdo već od 3. kola i nažalost nismo ih uspjeli zaustaviti do kraja prvenstva. Mario, pitanje je, ostali ste u sastavu 2 Marija, Mušenić, Lijović, Radoš, i tu se nešto mijenjalo, kemijalo. Premalo trebalo biti držati puno veći kontinuitet i kolektivnu, kvalitativnu razinu da bi se na kraju izbjeglo ovo najgore što se dogodilo. Pa uvijek je nešto ono, kad kažu treneru da uvijek trebaš malo osvježiti momčad, međutim mi to već jedno 5 sezona igramo u istom sastavu. Eventualno unutar ekipe nekad se neko iz druge ekipe ili iz mlađih redova, ove godine smo i čak i neke starije, iskusnije igrače probavali, ali nije, zaista se nije uspjelo neki plus stvoriti da bi se ostalo. Kad god smo bili u prilici da vratimo neke bodove koje smo nesretno, nespretno, kako god rekli, izgubili, uvijek smo malo i tu kiksali, pa umjesto 2 uzmeš 1 i na kraju kad sve zbrojiš 1 po 1 nije bilo dovoljno i ispali smo. Ali sastav u početku sezone
je bio takav jer realno nismo mogli nekog kvalitetnog igrača koji bi učinio razliku ni dovest, jer financijski uvjeti su taki da svako kog bi doveo sa strane moraš platiti. Jedino naše sugrađane koji su otišli u neke druge klubove bi mogli dovesti, međutim do ove godine oni su svi bili za nas na neki način nedohvatljivi, ali evo u ovoj svoj nesreći i u toj koroni što se desilo, svi klubovi su osjetili već to na svojim proračunima, odnosno teško će se u sportu dalje nastaviti u onom svjetlu ko prije i sad svi ti igrači polako se vraćaju u vlastite sredine. Tako da već sad mogu najaviti za nagodinu da smo doveli jedno zaista kvalitetno pojačanje. Znači, Branko Bogdanović nakon dugo godina se vraća u grad. I drugo ime je Željko Biloš koji je prošle godine išao u Zagrebu Grmočicu igrat. Ove godine će, evo, trebali bi s njim sutra riješiti papirologiju i njega dovesti. To bi bilo to da s ovom ekipom osvježenom se vratimo ekspresno, kao malo nogometaši kojima čestitam, da se vratimo u prvu A ligu. Mario Lijović, izdanak, da li najmlađi poznate čuvene legendarne, možemo reći, obitelji Lijović od pokojnog djeda Ante, koji je doslovce otac osječkog kuglanja, koji je na Kanditu, na Plavom 9 stvario čudo i od njegovog sina, a vašeg oca Miroslava isto stvorio vrhunskog svjetskog igrača, osvajača medalja, dugogodišnjeg sada tajnika Kuglačkog saveza Osječko-baranjske županije. Mario, jedini kuglač koji je osvojio sve pojedinačne naslove prvaka Hrvatske u svim kategorijama. Znači, početnici, kadeti, juniori i seniori, jedinstven pothvat, evo, u kojim sve to godinama je rasponu. Pa, počeo sam se kuglanjem baviti davne 1991. Mislim da je 1994. došao prvi naslov u tim mlađim kadetima, početnicima, a zadnji pojedinačni 2018. u seniorima. Ovo je četvrti naslov paronog prvaka, drugi sa Mušanićem. Drugi sa Marijom. S kima su bili ovi ostali? 2014. sa Igorom Šarkezijem i 2018. sa Darijom Radušem. Isto su članovi kluba bili. Da, znakovito, znači svaka parna godina je uspješna. Pa da, igrom slučaja to sam primijetio prije par dana, tek nisam ni razmišljao o tom i eto, tako je ispalo. A vidjet ćemo, probat ću pokvariti na godinu tu seriju pa da bude i 2021. Moramo spomenuti i udio u Kanditu 2004. godine, osvojena liga evropskih prvaka. Gledamo upravo kadrove od nekih bogatih trofeja, ne samo Kandita, nego i Konikoma, odnosno Kuglačkog kluba Osijek. Pa da, to je, mislim, bila druga godina da je počela ta Liga prvaka. Ranije se to nije igralo. I Kandit je tad u četvrtfinalu, mislim, izbacio Konikoma. I išlo se u Hagenwerden na Final Four i tamo smo pobijedili njemačkog prvaka i slovenskog prvaka i osvojili Ligu prvaka. Mario, malo da se vratimo na ovaj najsvježiji uspjeh, ipak Melem za ranu nije tako loš naslov državnog parnog prvaka. Konkurencija u Zaprešiću je bila vrlo jaka. Neki igrači kojima je to i domaća kuglana, Zaprešić posljednjih godina je prvak Hrvatske redovito. Kakvi učinci su bili, evo, dva Super Marija? Pa, Mario imao rezultat prvenstva sa 680 rušenih čunjeva, ja sam imao 659, što je bio treći rezultat za par čunjeva. Zbirno, što je bitno, mogu reći dosta uvjerljivo osvojeno prvo mjesto. Neka ozbiljnija konkurencija je bila eventualno u paru domaćina Zaprešića, međutim, zaista nisu izdržali do kraja, koji su na nekim prolaznim vremenima, što mi kažemo, po 30 hitaca, bili u prosjeku da bi mogli ugroziti naš rezultat. Ali zaista je teško opet vijat nešto, lakše baciti ranije pa napraviti neku zalihu pa onda opteretiti druge. Zajednički pomjenički rezultat 1339 čunjava. Kolika je bila konkurencija, koliko najboljih parova je bilo na toj Zaprešićkoj završnici? Bilo je 19 parova, jedan par nije došao iz ne znam kojih razloga, negdje iz Dalmacije. Uglavnom, kažem, problem vjerovatno ta korona i ostatak države vjerovatno je malo kaskao sa nekim pripremama, ali kažem opet, to je već njihov problem.
Jednostavno svake godine je to paravno natjecanje, isto koji pojedinačno moraš imati i kvalitetu, ali ponekad i dosta sreće da uopće dođeš u završnicu. Ove godine ta završnica se odigravala relativno kasno i poslije one cijele pandemije kad smo se ponovo uključili. Ne mogu reći da je bilo lagano za igru, jer malo i forma nije bila u onom najvišem nivou, ali isto tako i uvjeti za igru krajem šestog nama kuglačima je zaista teško igrati, jer uvjeti bez obzira kakve su ove moderne kuglane i klimatizirane, to su strašne vrućine koje nije lagano izdržavati. Mario Lijović je, kao što smo spomenuli, odrastao u pravoj kuglačkoj obitelji, netko ko prohoda doslovce na kuglani. Naravno da ima i taj kuglački gen i sve skupa. Koliko sad mladi uopće prihvaćaju kuglanje, ne samo kuglanje, općenito sport, konzole, igrice, mobiteli, kako odvojiti klince od tih nekih, da kažemo, tehnoloških i noviteta u isto vrijeme i neke pošasti i dovesti ih u kuglanu i da oni zavole to kuglanje? Pa, nažalost, još nismo otkrili kako ih odvojiti od igrica kompjutera. Igrališta su vani prazna. U moje vrijeme, dok sam ja bio dečkić 4. i 5. osnovne škole, ja sam visio po igralištu, morali su roditelji dolaziti po mene na večer da se vratim u kuću. To ovdje je sad totalno suprotna situacija, roditelji moraju tjerati djecu van da idu. Tako da, ne znam, mislim da bi to trebalo pitanje riješiti u školama, profesori tjelesnog, da na neki način jednom tjedno, dva put jednom da pošalju djecu na svakojake sportove da djeca probaju, pa u konačnici možda će se nekom djetetu neki sport svidjeti pa da se nastavi tim baviti. Ja samo spomenem da se dobro sjećam da je tata Miroslav visio stalno, kako se zvao, na plavom devetu, plavi, da je odlično igrao mali nogomet, da, a ne samo kuglanje, bio zaljubljenik. Nije se znalo razlučiti baš što više voli, nogomet ili kuglanje. Pa da, oni su tamo u pauzama od kuglanja su igrali nogomet i obratno, tako da su isto provodili po 10-12 sati dnevno tamo, što je danas za današnju djecu nedokučivo. Da. I stanovao je preko puta, naravno, kuglanje i igrališta. Sreću, da. Da, da. U Frankopanskoj ulici. Kako se vi kao trener, igrač, evo sad višegodišnji, borite s tim zadržavanjem i ovih malo tih talenata što ostanu u kuglanju, kako ih zainteresirati i zadržati? Pa vrlo teško. Prvenstveno ovo što ostane u klubu, evo sad nakon, imali smo jednu možda i pauzu od 4-5 godina, da apsolutno sva djeca koja su bila su i odlazila, međutim sad se desilo da opet, kako smo mi došli na kuglanu obiteljski, tako se desilo da i ova djeca koja sad dolaze, isto dolaze obiteljski, ili deda, baba ili mama, tata, neko kugla i onda oni dolaze na kuglanu i onda je neka zainteresiranost malo veća. I druga stvar, vjerovatno onda i roditelj malo više ipak to dijete gura u taj sport, jer kažem, djeca su inače vrlo nezainteresirana za većinu sportova, malo neš probaju, hoće neće. Mi imamo inače dobre odnose sa školama u okruženju, znači Retvala Višnjevac pa i Filipović, i dođu razredi, dođu i trenirati kroz godinu, oni dođu neka grupica dječaka ili djevojčica, međutim to kroz mjesec dana jednostavno interes nestane. Da li je to kriva možda pozicija same kuglane i streljane Pampas koja je malo izolirana, odnosno izvučena. Mi smo svi krenuli na nekim kuglanama koje su bile u nekim, ajmo reći, nekim naseljima, gledajući i Plavi devet što su prije krenuli, ili Željezničar, ili Slavonija pogotovo, koja je bila isto na Bosutskom u naselju. Ova kuglana je jedna malo izoliranija i tu je možda jedini problem zašto možda više djece ne bi bilo, ali opet s druge strane gledam, tamo je igralište napravljeno koje zjapi prazno. Odemo do škole Retvale, imaju igrališta, isto su prazna, ako bude dvoje, troje djece. Znači, djeca jednostavno više nisu toliko zainteresirana za bavljenje sportom, odnosno uhvati ih ona manija koji na što je hvatala, recimo kad bude nešto televizično, pa bude prvenstvo, ne znam, u nogometu, rukometu, tenis ili nešto se igra. Ispopularizira. Onda, tako je, onda oni svi tih jedno mjesec dana žele baš to igrati. I onda to neko vrijeme prođe i opet ne bude ništa. Ne znam, jednostavno moramo zajednički, ja mislim, na nivou ne samo grada, to je, mislim, već i državni problem da vrlo malo mladih je u sportu i to neko mora, možda pametniji od nas koji smo dugo godina tu, pa smatramo da
nam je čudno kako djeca neće doći, ali mi smo ludi za tim. Jednostavno, mi smo zaraženi tim nekim virusom sporta i mi smo sportaši od mali nogu. Njih je teško naučiti, teško ih je zaraziti takvim virusom, a ako ne dođe neka ideja možda od nivoa škole ili možda nekog školskog športskog saveza, mislim da će biti sve teže i teže. Evo, moram se sad nadovezati. 2002. godine Spuk, svjetsko prvenstvo u kuglanju u Osijeku. Osijek je bio domaćin mnogih međunarodnih reprezentativnih akcija, kvalifikacijskih, prijateljskih ogleda, ali zapravo jedino svjetsko prvenstvo koje je grad Osijek i Kuglački savez i sport organizirao samostalno i cjelovito je bilo to najveće svjetsko prvenstvo 2002. godine i vrlo uspješno. Vi ste i osvojili tada, nažalost, pokazalo se posljednju pojedinačnu mušku medalju, je li tako? Ako nije, poslije je ovaj sada uhvatio Marinović prije, ja mislim, 4 godine, ako se ne varam, u Novigradu. On je bio treći, ali ta je dugo, dugo godina bila jako, jako teška za uhvatiti. I kao osvojeno drugo mjesto, to je još uvijek najveća po tome šta je osvojeno. Ali 12 svjetskih prvenstva je između ostalog samo za vama, toga 6 medalja na svjetskim prvenstvima, jedna zlatna, 2 srebrne i 3 brončane taman raspoređene po postoljima. Da. To sam htio reći nadovezujući se da je to prvenstvo bilo zamašnjak kuglanju, kuglačkom sportu, ekspanzija. Poslije je dolazio ta srednja generacija, Kandit je bio sa vašim ocem, sa Mirom Lijovićem, Nedeljkom Knježevićem, Ljubičićem i ostalima bio posljednji prvak predratne bivše države Jugoslavije, ali ova je generacija koju su krenuli Mušanić, Bogdanović, Bulka, Zoran Prodanović i svi ostalo, da kažemo, ova sad srednja generacija vrhunskih osvajača velikih međunarodnih medalja. Da, tad je to krenulo, tad je zaista Osijek bio centar hrvatskog kuglanja, a mogu reći da i u svjetskim razmjerima smo imali uspjeha i klubskim i reprezentativnim. Vidjelo se i po tome, Osijek je tada imao, opet se vratim malo na objekte, mi smo tu kuglanu ostavili na Pampasu. Pampas je 2002. i napravljen od te kuglane. Ta montažna dvorana je bila u Zrinjevcu. Tako je, u Zrinjevcu. Onda smo je demontirali, sponzor je kupio i tamo smo je montirali. Najmodernija tada staza. Tada, najmodernije što je bilo. Međutim, tad je još bila 4-stazna kuglana Opeka koja više ne postoji, bila je 4-stazna kuglana Slavonija koja više ne postoji, željezničar 4-stazna kod Mursa, ona još uvijek postoji, ali nema sve licence da bi mogla se odigravati prva liga, nego samo niže lige. I u biti je to, imamo 2-staznu grafičar koju ne možemo za ništa namjenski koristiti, osim za rekreaciju. I to je to, u okruženju je bio još i Bizovac koji je imao 4 staze, evo, kad bi nabrajao koliko je to bilo sve staza zaista u okruženju grada, onda se znalo da je kuglanje bilo neki zamašnjak dobilo tu i zaista su se koristili i objekti i bilo je onda i mladih. Ali evo, od tih svih mladih mi sad u klubu imamo, što je ostalo još uvijek, pa možda jedno 4-5 igrača koji su tada bili aktuelni, pravi, da su još tu. Mimo onih rekreativaca, jer, kažem, vrlo, vrlo se brzo ljudi, ako se ne nađu u nekim sredinama koje su ambiciozne za rezultate, vjerojatno zasite i jednostavno to je amaterski sport, odu nekim drugim pravcem. Mario Lijović, iza vas su 2 svjetska prvenstva, između ostalog. Tako, iza Marija Mušanića je 90-tak, 100-tinjak nastupa u reprezentaciji. Kakva su vaša dosadašnja reprezentativna iskustva i dakako ambicije? Pa imao sam 2015. ekipni nastup u Špajzerfu, tu sam odigrao jednu utakmicu protiv Italije i 2018. svjetsko pojedinačno prvenstvo u Klužu. Tu, nažalost, sam zapeo u kvalifikacijama i to su za sad moji jedini nastupi u seniorskom. Naravno, imam ambicija i za dalje, trudit ću se, pa vrijeme će pokazati šta će biti. Sa 37 godina samo, to su najbolje, najzrelije kuglačke godine zapravo. Pa da, malo su pomaknute ta granica u najboljih godina u naspram ostalih sportova, ali evo, probat ću to maksimalno iskoristiti. Mario Mušanić, evo, najbolje kuglačke godine. Vraća se Branislav Bogdanović, popularni Brna.
Damir Fučkar još uvijek baca sa koliko godina na leđima? Pa on je, pa ja ne znam, ali 57, 8, 60. Ali još uvijek je na maksimalnom, među po najboljim kuglačima. Pa je, stil mu je vrlo jednostavan, sportskim životom živi. Nema ono Belišćanin što, koji je isto ostavio traga u osječkom kuglu. Tako je. Mislim da on još neko vrijeme definitivno, čim nema ozljeda, će zadržati taj neki nivo. I kuglane su take da oni igrači koji znaju zaista kuglace lakše prilagođavaju i mogu odrađivati još dobre rezultate. On je aktivan i kao trener trenutno u ženskom kuglačkom klubu Admiral i radi sa mladima, tako da definitivno moram reći da je on jedna isto propaganda našeg sporta u nekoj pozitivnijoj sferi. Evo za kraj razgovora isto pitanje za dva Super Marija, Mario Lijović, evo koji su sad osnovni ciljevi pored klubskog, što prije povratka u prvu ligu, što dalje slijedi, da li je sad stanka natjecateljska i što slijedi? Pa da, to nam je sad prioritet, znači ekspresni povratak u prvu ligu, a naša kuglačka sezona traje skoro 11 mjeseci. Obično pauziramo sredinom 6. do sredinom 7. mjeseca. A pošto je sad bila ova pandemija sa koronom, tu smo već 45 dana smo bili pauzirali, tako da ćemo nastaviti trenirati preko ljeta, što bolje se pripremiti za iduću sezonu i odmah se vratiti u prvu A ligu. Za sam kraj večerašnjeg druženja, Mario Mušenić, evo u pripremi ove emisije smo se prisjetili obojica međusobnog razgovora i vašeg zadnjeg gostovanja ovdje u studiju Osječke televizije. Tada ste bili u paru sa kolegom Ivicom Kovačevićem, trenerom Kandita, koji je sezonu prije ispao u prvu ligu. Vi ste prognozirali povratak Kanditu i da ćete ove sezone igrati u istom rangu natjecanja i naćete se u istom rangu, ali nažalost ne u prvom, nego u drugom razredu. Pa da, evo, ko prorok, pogodio sam jedno, ali nisam pogodio u kojem rangu ćemo igrati. Ja sam zaista mislio da će oni uspjeti se vratiti, jer Kandit je zaista kvalitetan što se tiče pogotovo domaće staze i u tom rangu su i trebali, imali su par kikseva i nisu uspjeli. Tako, a mi kakvu smo sezonu imali na kraju, evo, imat ćemo taj gradski derbi, ali u prvoj B ligi. Ništa, evo, s tim željama da se što prije vratite i vi i Kandit u... Ne možemo sad oboje. Ne možemo oboje. Dobro, onda želim vama, isto kao i njima, evo, ko bude bolji na kuglani. Ovo je barem egzaktan sport koji pokazuje točan broj zbroj čunjeva i to je to. Tako. Ništa, hvala vam na gostovanju i puno sreće u pojedinačnim, parovnim i klubskim natjecanjima. Hvala. Hvala. Evo, poštovani gledatelji, bilo je toliko večeras o kuglanju, a kao što sam najavio na početku emisije, mi nakratko odlazimo u Belišće, donosimo dvije zanimljive sportske priče iz Belišća koje je pripremio kolega Mladen Kovačević. Nova zapadna tribina Belišćanskog gradskog stadiona, poklon za 100. rođendan kluba proslavljen prošle godine. Vrijedna investicija, rezultat je sinergije grada, županije i HNS-a. Vrijednost izgradnje ove zapadne tribine gradskog stadiona je malo više od 6 miliona i 800 tisuća kuna sa PDV-om. Najveći dio je osigurao grad, ali veliko hvala je svima koji su pomogli, prije svega HNS-u sa 500 000 kuna. Imali smo i do sada jednu veliku potporu Osječko-baranjske županije, pa tako i u praćenju ovog projekta. Hvala i njima, hvala svima. I ovaj projekt je opet dokaz vrijednosti onog zajedništva, ulaganja. Kad skupimo, kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. Evo tako je i ovo. 100 godina jednog kluba nije mala stvar. Nema puno kluba u Hrvatskoj, u bilo kojem sportu koji mogu reći da slave 100. rođendan. Mi smo presretni evo za slavljenje prvih 100 godina nogometnog kluba Belišće sa željom da tih obljetnica bude još puno, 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 pa i onda naravno i kad ne bude nas. Ali jedna velika čestitka svim generacijama nogometaša, nogometnog kluba Belišće koji su kroz povijest ispisali tako bogatu i svjetlu tradiciju ovog nogometnog kluba. Prekrasno je svjedočiti sada tako brojnoj generaciji mladih nogometaša. I evo što da kažem, ja sam zaista sretan, zaista se osjećam ponosan, ne samo zbog ove tribine, nego i zbog činjenice da se osjeća da cijeli grad diše
evo i sa ovim projektom. Raduje nas to što u ovom našem sportskom centru, eto juče smo otvorili košarkaško igralište, danas tribinu, najavili smo, ja dobro pazim što ću govoriti i obećat, da ne mislimo, ne bismo to rekli, evo, prije svega s Božjom pomoći da bude zdravlje svima nama. Ovaj sportski park želimo zaista pretvoriti u jedno reprezentativno sportsko središte, ne samo u Belišu, nego i puno šire. Idući korak je uređenje i rukometnog igrališta sa gumenom podlogom, kao i što smo to jučer napravili sa košarkaškim. Novi projekt je dakako izgradnja istočne tribine, također sa 500 mjesta od kojih će trećina biti natkrivena. Neće morati imati splačionice, jer ovo sasvim zadovoljava uvjete. Drago nam je da ste čuli impresije, evo, i vodstva Hrvatskog nogometnog saveza, ali radujemo se već sada toj činjenici. Ona će biti posvećena baraberima. Ona će biti i sa tim natpisom. Mi već radimo na idejnom projektu i imamo jednu, imamo još dvije stvari koje želimo napraviti u okviru ovog sportskog projekta, sportskog parka i centra. To je napraviti teren sa umjetnom travom, a onda kao finale ovog gradskog stadiona ovdje napraviti atletsku stazu. Radimo i na tom projektu, eto, s Božjom pomoći vjerujemo za 2-3 godine da će biti to i da stvorimo pretpostavke za još jedan sport, ne samo u Belišu, nego i na području cijele Valpovštine. Što drugo reći nego hvala svima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta, od projektanta preko izvođača, nadzora, fenomenalno su odradili, ja mislim, zaista svoj posao, a na kraju najpoštenije je i iznimno mi je važno to naglasiti. Hvala našim sportskim prijateljima, ne samo sportskim rivalima, nego sportskim prijateljima iz Valpova, nogometnom klubu Valpovka i vodstvu grada Valpova i svim navijačima koji su došli ovdje uveličati ovaj naš 100. rođendan. I oni su 96 godina, za 4 godine će oni imati 100. rođendan. Hvala im, jer mislim da ako itko zavrijedio da proslavi sa NK Belišćem 100. rođendan, to je onda oni koji su oduvijek obilježavali vječite derbije između Valpovka i Beliša. Čestitamo im i na tom izvanrednom uspjehu da su se plasirali sad u isti rang kao NK Beliš u 3. hrvatsku nogometnu ligu. Da kako da sa željom da mi iduće sezone uspijemo onom što nam je za malo promaklo, druga HNL, pa mi ne budemo prvaci, a Valpovka vice prvaci, bit ćemo jako zadovoljni. Nova tribina broji 500 sjedećih mjesta, a prva utakmica koju su gledatelji mogli pogledati iz ove nove perspektive bila je prijateljska između domaćina Belišća i susjeda Valpovke. Pošto sad nismo igrali ovo vrijeme, nažalost zbog ove korone, nismo igrali i danas su neki prvi puta došli u slačionice, bili su oni vidjeti izvana, ali nisu bili unutra i oduševljeni su sa prostorijama, sa izgledom, sa uređenjem, sa prostorom, sa svim ostalim, ostali su bez teksta. Ove najave čuli smo i izgradnje istočne tribine, kako bi baraberi još ustrije mogli bodriti naše crvene. Tako je, gradonačelnik kaže 2022. Ja malo forsiram da bude 2021. Moram, ako ne budem, onda gradonačelnik će to produžiti. Šalim se, neće, naš gradonačelnik je čovjek od riječi. I, evo, kažem, planirano je i obećano i mislim da će krenuti i ona. Nadamo se i umjetnoj travi. Podnijeli smo jedan zahtjev prema HNS-u i želimo i umjetnu travu da bi to bili, ona bi zbio imali jedan veliki kompleks tamo, znači ono što ste vidjeli jučer, košarkaški igralište, rukometno igralište, tenisi, s druge strane tenis, bazen nam je tu, boćalište, i Belišće je jedan prekrasan grad sa svojim sportskim uvjetima koji je tu u centru okružen, sve na jednom mjestu, prekrasno. Koji uvjeti zapravo zadovoljavaju sada sve standarde druge lige, jesu li ambicije? Ambicije jesu, mi smo i sada imali ambicije, nažalost Marksonija je bila bolja, nismo igrali do kraja, da je bilo do kraja, ko zna kako bi to sve završilo. Nismo imali ambicije, imali smo želju, imali smo dobru ekipu, dobrog trenera, htjeli smo, željeli, kaj nismo uspjeli. Ništa ne mijenja ambicije, mi krećemo sada u novu sezonu, u sredu, u subotu počinjamo pripreme za ovu godinu 2021. i cilj ostane isto, trudit ćemo se da ostvarimo rezultat koji bi nas uveo u drugu ligu. Ja ću koristiti ovu priliku, sve vas zajedno pozdraviti i naravno sve stanovništvo i građanke i građanke ovoga grada ili okolice. Čestitat vama svima, naravno na čelu sa gospodinom gradonačelnikom i svim ljudima iz kluba, gospodinom Jurkovićem, što ste zajedno u ovako relativno kratkom roku napravili jednu predivnu funkcionalnu tribinu, a osim toga što je u ovom situaciji važnije, interijeri ispod tribine su
par excellence, rekao bi, i bolje nego što se traži za klubove druge lige, obzirom da je pretenzija i ambicija kluba da danas sutra igri u drugoj lizi, a možda i dalje više, pa se prisjećam razdoblja u Hrvatskoj kad je ovdje dolazio Dinamo, to su bile utakmice prve Hrvatske nogometne lige, pa evo, naša je želja zajednički dalje da uspijete i sportski, ali naravno i dalje u izgradnji sportske infrastrukture. Jer upravo su to ambicije belišćanskog trećeligaša kojeg je prekid natjecanja zbog koronavirusa spriječio u borbi s Marsonijom za plasman u drugu ligu. No jednom kada se lopta ponovno zakotrlja uobičajenim ritmom, moguće je kako će belišćanski stadion dobiti i posebne goste. A belišćanska gradska vlast već gleda i u nešto dalju budućnost, jer kako tvrdi gradonačelnik Burić, posao u ovom sportskom centru nije ni izbliza gotov. Bog pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Dobar dan i pozdrav gledateljima Osječke televizije. Na ovom je mjestu rođena belišćanska košarka, a veliki vjetar u leđa njezinom razvoju bilo gostovanje zagrebačke Cibone predvođene Krešom Ćosićem 1982. godine. Beton na kojem su stasali brojni belišćanski košarkaši dugi niz godina vapio za obnovom, do koje je konačno i došlo. Ovo je bila odavno želja, ne nas, nego oni koji su bili i pametniji od nas i prije nas, ali nije bilo prilike. Mi smo kroz neke projekte ostvarili uštede u javnoj nabavi i otvorio se prostor evo da ovo realiziramo. Ovo je vrijedno nešto više od 430.000 kuna zajedno sa PDV-om. Košarka je odavno dvoranski sport, ali nije tajna da mnogi košarkaši svoje prve korake naprave upravo na betonu, igrajući popularni basket. Izgradnjom ovog terena mogla bi se tako proširiti i baza košarkaškog kluba Belišće. Košarkaški klub osnovan je 1974. godine, dakle prošle godine proslavili 45 godina kluba. Klub organiziran, što znači imamo gotovo sve kategorije što se tiče mlađih uzrasta. Prošlu sezonu odigrali čak 6 liga paralelno od početnika, mlađe kadeta, kadeta, juniora, seniora. Natječemo se u drugoj košarkaškoj Hrvatskoj ligi Sjever. U zadnjih 10 godina nekoliko puta prvaci te lige i samim tim smo bili i sudjelovali u kvalifikacijama za popunu prve košarkaške lige Hrvatske. Prepoznati smo, kako rekao, kao jedan od najorganiziranijih klubova u ovom dijelu Hrvatske, rekao bih čak i šire, i u tom svojem 45-godišnjem radu dali niz dobrih košarkaša koji su igrali prvu ligu. Čak smo imali i All-Star igrača na hrvatskom All-Star utakmici 2006. u Belišću kad smo to organizirali. Ovo je jedan teren koji ima poseban značaj u povijesti našeg kluba, jer je bio jedan od prvih terena na kojem se igra u Belišću basket. Oni koji su ga osnovali ovdje su počeli, a onda nekoliko godina nakon samog osnutka Belišća, košarkaški klub Belišće 1982. odigrana jedna legendarna utakmica sa košarkaškim klubom Cibona, u to vrijeme na čelu sa Krešom Ćosićem, i to je nešto što pamte oni najstariji. To je bilo na ovom igralištu preko 1000 gledatelja i nakon toga kreće jedan bum, ja bih rekao, košarkaškog sporta na području kompletne Valpovštine. Danas, osim toga što imamo klub u Belišću, surađujemo jako dobro i sa košarkaškim klubom Valpo. Male smo sredine, jednostavno moramo vući mlade, djecu iz ove dvije škole i vrlo smo zadovoljni s tim. Posebna zahvala ide gradonačelniku i gradu Belišću koja je omogućila ovako jedan prekrasan objekt. Mi smo se isto malo sa naše strane potrudili sa nekim elementima ovoga igrališta koje će siguran sam omogućiti daljnji razvoj košarke, sporta općenito i mladih ljudi koji trebaju postati jedni članovi ovoga društva koji će moći doprinositi ovom društvu u Belišću. Iako danas stabilan trećeligaš na pragu ulaska u drugu ligu, Belišće kroz povijest dalo i nekoliko prvoligaških igrača te ugostilo All-Star utakmicu 2006. godine, što i priliči gradu koji je dao Matiju Ljubeka i još 5 svjetskih prvaka u različitim sportovima. Idući korak je onaj teren tamo. Idući korak je, dakle, postaviti ovakvu podluku i na rukomenom igralištu.
idući korak iza toga je da to napravimo i sa umjetnom travom za također opet za naše mlade. Idući korak zapadne tribine će biti istočna tribina. I onda na kraju atletska staza kojom od cijelog ovog prostora želimo napraviti jedan pravi sportski centar u Belišću, gradu papira i sporta. Mislim da to s pravom možemo istaknuti, ako ni zbog čega drugoga, onda ne samo zbog činjenice da smo grad u kojem je rođen, odrastao i živio Matija Ljubek, najveća legenda hrvatskog olimpijskog sporta sigurno, nego i još 5 svjetskih prvaka u raznim disciplinama, a nadam se da će ovo i ovaj današnji teren ovdje možda biti taj koji će izroditi neke nove zvijezde na ne samo belišanskom, nego i hrvatskom, pa i evropskom i svjetskom tronu. I evo, uživajmo svi u ovom trenutku. Novac koji je uložen ima svoju vrijednost, ali svaka lipa vrijedi jer je uloženo u mlade. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke TV. Ja sam Marin Šipić, igrač hrvatske rukometne reprezentacije i pozdravljam sve gledatelje Osječke televizije. Ja sam Domagoj Dunjak, kapetan hrvatske rukometne reprezentacije. Lijepi pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Cijenim gledatelji Osječke televizije, evo mi smo s ovim prilozima iz Belišća došli do kraja večerašnje emisije. Siguran sam da ste zadovoljni izborom ovih sportskih tema. Ja zahvaljujem za vašu pozornost i zakazujem novi sportski susret na istom terenu, znači u novom Sportikosu u isto vrijeme, sljedeći ponedjeljak od 18 sati i 30 minuta. Do tada, doviđenja i ostanite svakako uz program Osječke televizije.